Što je veza između refluksa, kiseline i astme? Refluks kiseline i astma su usko povezani. Mnogi ljudi s astmom također imaju refluks kiseline i epizode refluksa kiseline mogu pogoršati simptome astme. Liječenje refluksa kiseline pomoći će ublažiti simptome astme i povećati udobnost pacijenta. Pacijent s astmom koji doživljava slučajno hripanje, noćni kašalj peckanje u grlu i promukli glas možda će biti ocijenjeni za refluks kiseline. Važno je biti svjestan da u laringofaringealnom refluksu, također poznatom kao tihi refluks kiseline, gorušica nije prisutna, a pacijent može biti bolestan bez klasičnih simptoma povezanih s kiselinom refluksne bolesti. U bolesnika s refluksom kiseline i astmom, kada se želučana kiselina uzdiže u jednjak i iritira, područje oko grtljana, može izazvati simpatički odgovor u bronhijalnim prolazima. Bronhijalni prolazi su napravljeni tako da iz pluća zadrže bilo što drugo osim zraka. Kada osjete prisutno želučane kiseline, sužavaju se, što dovodi do kašljenja i hripanja za pacijenta. Upotreba inhalatora trebala bi pomoći pacijentu da lakše diše tako što će se prolazi ponovno otvoriti. Neki lijekovi za astmu povezani su s povećanjem refluksa kiseline. Ovi lijekovi se koriste s pažnjom i pacijent može biti propisan lijek refluksa kiseline kao preventivnu mjeru. Pacijenti s refluksom kiseline i mogu koristiti mjere za kontrolu svog refluksa kiseline kako bi im pomogli upravljati astmom. To može uključivati i promjene prehrane, uzimanje lijekova, operaciju i nošenje odjeće koja ne komprimira trbuh. U bolesnika s tihim refluksom kiseline i astmom, objašnjenje za uznemirujuće simptome astme ne mora biti jasno vidljivo. Potreban je pregled kako bi se utvrdili znakovi laringofaringealnog refluksa u pacijentovom grlu. Pacijenti mogu smatrati korisnim voditi dnevnik u kojem se bilježi kada se simptomi astme poboljšaju i pogoršaju, jer to može uspostaviti obrazac za objašnjenje simptoma pacijenta i može pokazati povezanost refluksa kiseline i astme između 50 i 80 posto pacijenata s astmom također ima refluks kiseline. Pacijenti s astmom trebaju biti svjesni da su njihove šanse da imaju refluks kiseline mnogo više nego u općoj populaciji. Oni svi banjištanje to uzeti u obzir uzimanje proaktivne korake kako bi se spriječilo epizoda refluksa i oni bi trebali razgovarati sa svojim liječnicima o procjeni za refluks kiseline. Ako njihove trenutne planove liječenja astme ne rade i oni nisu ispitani na znakove refluksa kiseline bolesti